Господи, помилуй, Господи,
svaki greh njegovu ni ne voli. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog naš nastani dušu njegovu tamo gdje pravednici blaženstvuju. Gospodi pomiluj, svjati sjeni veseli spravni pričti i nas pomiljet. Jako blagi čelovjek ko ljubi, amin. Obloženo, uspeni vječni pokoj, podaš Gospode, uslugo me rab Božjem Zoranu, isto tvori mu vječnuju pamjat, vječna pamjat, vječna ja. Tamo gdje pravednici blaženstvuju, tamo gdje odbježe svaki uzdisaj, svaka bol, svaka rana i svaka tuga, da obitava u carstvu nebeskom, u carstvu Božijem, u naručju pravednog Avrama, a u okriljima svjetlih i bijelih anđela. Neka mu je vječna slava i hvala, babje vijeka. Amin. Bog dušu da mu prosti.